Kako djeluje herpes cijepivo? Herpes je virus koji može uzrokovati bolne plikove i rane. Postoji nekoliko vrsta herpesa i sve se vrste mogu prenijeti s jedne osobe na drugu. Virus herpes simplexa uzrokuje i oralni i genitalni herpes, a virus herpesa zostera uzrokuje vodane kozice i šindre. Ne postoji i lijek za herpes iako lijekovi mogu ublažiti simptome ponavljajućih infekcija uzrokovanih ovim virusom, sve do nedavno nije bilo načina da se spriječi širenje virusa ako je došlo do kontakta s nekim tko je zaražen. Međutim, istraživači razvijaju cjepivo protiv herpesa kako bi se spriječilo širenje herpesa. Nekoliko cijepiva herpesa je u izradi, jer svaki tip herpes virusa zahtjeva vlastito cijepivo za herpes. Genitalni herpes, koji je uzrokovan virusom herpes simplex 2, pogađa otprilike 55 milijuna Amerikanaca, a djelotvorno cijepivo za ovu vrstu je u posebno velikoj potražnji. Kako bi razumjeli kako djeluje herpes cijepivo, prvo morate razumjeti kako herpes preuzima obrambene mehanizme tijela. Prvo, herpes simplex viru zarazi stanicu. Ta stanica, pak, šalje signal da upozori druge stanice na nadolazeću opasnost. Stanice koje primaju signal tada se vraćaju na antivirusni status kao sredstvo zaštite, u biti stvarajući štit kako bi se spriječila šteta međutim, virus herpesa proizvodi protein zvani CPO koji dobiva poteškoće i uzrokuje da zaražene stanice uništavaju vlastite štitove. To onda dopušta herpes virusu da preuzme, umnoži, a zatim skoči na nove stanice i prevari ih. Nastaje masovni kaos, a virus herpesa nalazi dom u velikoj skupini stanica. Dakle, da bi ublažili učinke ove obmanjujuće invazije, znanstvenici stvaraju cijepivo protiv herpesa koje uklanja genetske upe za proizvodnju proteina i CPO. Bez ovih uputa, virus nema i CPO s kojim bi prevario stanice, premda ostatak virusa ostaje netaknut, postaje nemoćan i ne može prouzročiti štetu. Slabljanje virusa na ovaj način stvara ono što je poznato kao oslabljeni virus. Druga cijepiva koja koriste ovaj pristup su ostice, zaušnjaci, rubeola, dječja paraliza i žuta groznica. Herpes zoster također ima cijepivo. Ovo cijepivo protiv herpesa daje se kako bi se spriječile i šindre i pileće boginje. Iako se malo razlikuje od cijepiva u radu za herpes simpleks, cijepivo zoster također djeluje tako što ubrizgava oslabljene verzije virusa. Cijepivo čindr i vakcina protiv ospica za piletinu sadrže i oslabljenog virusa varičela zoster.